Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u sportski kutak portala Novo.hr. Danas ću razgovarati s jednim od ponajboljih trenera u Hrvatskoj, odnosno hrvatskih trenera, koji je u zadnje vrijeme često spominjan u javnosti kao mogući nasljednik Zlatka Dalića, gospodinu Nenadu Bjelicu. Gospodine Bjelica, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Prvo, kako ste zadovoljni odrađenim pripremama u Svetom Martinu? Idemo prvo na rezultatski dio, znači imali ste tri utakmice, ako sam dobro pohvatao. Bio domaćin Polet, Slask i Fehervar. Pa dobro, u ovoj fazi priprema rezultati nisu prioritet. Mi radimo na tome da pripremimo momčad u svakom segmentu, najviše u kondicijskom, ali i u svim drugim taktičko-tehničkim. Tako da puno miješamo ekipu, stavljamo mlade, stare zajedno da bi uvijek imali konkurentnu ekipu. I ovaj rezultat stvarno nije u prvom planu i meni općenito kad preuvjerljivo pobjeđujem u pripremama, to mi je znak da baš ne radim dovoljno. Tako da zadovoljan sam sa svim, zadovoljan sam sa kako su nas prvo ljudi tu ugostili, dočekali i u klubu Polet, gdje su nam stvarno dali na raspolaganje sve što su imali, terene, prostorije. I jako im se zahvaljujem gospodinu Miri i Josipu Brezovcu na onome kako su nas ugostili, isto tako ljudima ovdje u hotelu u termama Sveti Martin. Jako smo zadovoljni i nadam se da će biti prigoda još koji put doći ovdje. U principu ste odgovorili na moje sljedeće pitanje. Kako ste zadovoljni s terenom, infrastrukturom, hotelskim smještajem pa i uvjetima? Da, sve je sjajno. Stvarno, imamo tri terena na raspolaganju. Ovdje u hotelu imamo isto sve što nam je potrebno za trening, teretanu, prostorije za aktivaciju, sastanak. Isto tako, hrana u hotelu, smještaj je vrlo kvalitetan. Tako da stvarno i hotel i infrastruktura, ovo što nam je potrebno za trening, je vrhunska. Super, znači bit će dolazak opet. Zašto da ne? Ugodno se osjećamo i zašto da ne. Vjerojatno nije završena lista povećanja za sljedeću sezonu. Koje imate potvrđene igrače i koji su eventualno odlasci iz kluba? Naš ime Gržan je došao iz Istre, još u drugom mjesecu smo s njim potpisali ugovor, sad nam se priključio. Na pripremama isto tako Slavko Bralić, kojeg smo doveli na mjesto stopera iz Vojvodine. Zatim Darko Nejašmić, koji je došao na posudbu iz Hajduka. I Amer Hiroš, kojeg smo doveli iz Mladost Kakanj, Dogoj Kakanj. Vezni igrač, onako plemenit vezni igrač koji može igrati na krilu. To su naša četiri pojačanja za ovu sezonu. Isto tako su nam se vratili neki igrači sa posudbe, kao što je Malenica, kao što je Mance. Isto tako imamo na raspolaganju napadača Topčagića, koji je zbog ozljeda nije nastupao na proljeće. Tako da to su nam sve pojačanja. To su nam sve pojačanja, ne samo igrači koji su došli prvi put u klub, nego i ovi koji se vraćaju sa posudbe. Na mnoge od njih računamo najozbiljnije i imamo još potrebe poziciji veznog igrača. Tu još pokušavamo dovesti jednog igrača, a svi ostali dolasci će biti uvjetovani o eventualnim odlascima naših igrača iz kluba. Potvrđeni odlasci ima? Pa neke mlade igrače smo dali na posudbu, neke smo raskinuli ugovore, tako da od stožernih igrača smo još svi tu i vjerujem da će tako i ostati. Ekipa na oko postala. Je, za sada je. Da se vratim na zazivanje vašeg imena kao potencijalnog izbornika. Zadnjih dana, naravno nakon završetka nastupa naše reprezentacije, ste se pojavili kao jedan od ozbiljnih kandidata za nasljednika Zlatka Dalića. Vi ste izjavili da je to hipotetsko pitanje, da je svakome čas voditi nacionalno momčad, ako sam dobro shvatio. Što ako bi stigao stvarno poziv? Dobro, nešto se pita i moj klub, nešto se pita i mene, nešto se pita i HNS, tu se moraju sve 3-4 strane biti raspoložene za razgovor i za dogovor, ali kažem, nije mi baš moment da se priča o tome, ali imamo izbornika koji je uspio ostvariti određene ciljeve, tako da mislim da je onako. Ma dobro, naravno imamo izbornika, ali da. Evo, stigne sutra poziv, evo, Šuker šalje poziv. Vidjet ćemo, kažem, kako bi to zvučalo sad da ja vama kažem da mene to ne zanima. Mislim, kog to ne zanima, to je
velika čast. Velika mi je čast biti uopće u krugu kandidata za izbornika, pogotovo što mi se onda upitna priča u Osijeku, ovoga cijela priča. Pa imam 2 godine ugovor u Osijeku još, zadovoljan sam, imam velike ovlasti, imam ugovor čvrst, stabilan, tako da poštujem to napore koje su napravili ljudi da bi me uopće doveli u Osijek. Tako da ja to sve to imam u vidu i kažem, to je hipotetsko pitanje, ali kažem, drago mi je da me se spominje i šta će nam budućnost donijeti, to će vrijeme pokazati. Kako ocijenite nastup naše reprezentacije na Euro? Je li bilo pogrešaka izbornika ili je to trenutno naš maksimum? Što mislite? Dobro, ja ne bih pogreškama, svi mi bi nešto napravili na drugačiji način, što ne znači da bi ispalo bolje ili lošije. Ja sam mišljenja da je ostvaren minimalan cilj, da je ova reprezentacija s kvalitetom momčadi koju ima mogla ostvariti ili barem igrati bolje. Naravno da je žrijeb i Španjolska u osmini finala bio jedan jako težak protivnik, ali, kažem, vjerojatno dojam bi bio bolji da smo u sve 4 utakmice bili konkurentni. Onako kako je hrvatska reprezentacija igrala na svjetskom prvenstvu u Rusiji, da smo ostavili takav dojam, pa i ispali protiv Španjolske, mislim da bi zadovoljstvo bilo puno veće. Kao što je bila utakmica protiv Škotske, gdje se ipak imala neka igra i gdje se nešto... Pa da, dobro, ali opet to kad gledamo poluvrijeme, prvo i drugo, opet bilo je boljih i loših faza, ali u globalu je bila dobra utakmica. Kažem, s igračima Real Madrida, Intera, Milana, pa i Dinama koji je odigrao sjajnu sezonu u Europi i u HNL-u, mislim da smo morali očekivati puno više od ove reprezentacije. Je li korektno da se sve sad principom stavlja na teret Rebića zbog tih famoznih mijenjanja Kopački, da je on za sve kriv i tako. On je odgovorio pa je onda obrisao da je to malo šira priča, da nismo igrali dobro od svjetskog prvenstva? Pa mislim da nije korektno da se sad Rebića samo proziva, jer to je bio jedan moment u jednom onako kritičnom momentu za nas i sigurno da je nespretno bilo to što je napravilo, a mislim da to nije razlog zašto smo mi izgledali kako smo izgledali, dobro ili loše. Znači, ne može jedan potez jednog igrača biti razlog zašto je rezultat ovakav ili onakav. Najlakše je naći sad neku žrtvu, a mislim da je to nekorektno prema Rebiću. Mislim da je njegova reakcija bila neprimjerena i da je trebalo možda neke stvari, ako su bile, riješiti razgovorom. Na neki način si je vjerojatno zatvorio vrata reprezentacije dok god će biti trener Dalić. Mislim, to je za očekivati. Ali kažem, ne bih optuživao jednoga igrača ili mladog Guardiola. Da. Mislim da mi generalno kao momčad smo lošije izgledali nego što smo izgledali na svjetskom prvenstvu u Rusiji, da je to jedini razlog zašto nismo napravili rezultat. Mm-hmm. Idemo malo na vašu igračku karijeru. Branili ste boje Osijeka, španjolskih Albaceta, Betisa i Las Palmasa, njemačkog Kaiserslautena te austrijskih Admira i Kärntena. Gdje ste po vama ostavili najveći utisak, u kojem klubu? Pa dobro, prvoj fazi u Osijeku, na onoj poratnoj godini, prvo hrvatsko prvenstvo, mislim da sam odigrao odličnu sezonu i ostvario dobar transfer u Albacete. Zatim u Albacete, isto 3. i 4. sezonu sam igrao na visokom nivou, pa povratak u Osijek mi je bio možda najbolja godina u karijeri nogometna. Albacete, pardon, ste zabili 19 pogodaka, ako sam dobro... Da, 19 pogodaka u prvenstvu sam zabio u te dvije sezone, u jednoj sezoni 6, u jednoj 13. To mi je, tih 13 golova sam onda dobio transfer, ostvario transfer u Betis, koji je u to vrijeme bio među 3-4 najjača kluba u Španjolskoj. A kažem, ta povratna godina u Osijeku mi je bila sigurno najbolja karijera. Ja sam odigrao godinu 35 utakmica, mislim 21 gol zabio i opet ostvario veliki transfer u Kaiserslautern. I to su onako neki najbolji trenuci u karijeri. Ispada sam kad sam kod kuće bio da sam najbolje igrao. Sigurno u domaćem okruženju da sam pružao najviše. Pa evo, to sad mislim da i kao trener pokazujem da na domaćem terenu najviše dajem. Negdje ste nedavno spomenuli da ste dobrim odnosima s vodstvom Betisa. Ne znam, ste bivši suigrači, vode klub ili nešto.
Je li bilo kakvih eventualnih razgovora o preuzimanju kluba? Pa nešto je tamo po njihovim novinama izlazilo, ali puno u skautskoj službi ima puno igrača, pa puno ljudi koji su bili moji suigrači, pa imam s nekima nekakav kontakt, ali nije bilo nikakvih konkretnih ponuda sa te strane. Koji je najbolji igrač s kojim ste igrali i koji je najbolji igrač kojeg ste trenirali? Najbolji kojeg sam trenirao, Dani Olmo, definitivno. Dani Olmo je najbolji igrač i on to potvrđuje i sada u Leipzigu i u Španjolskoj reprezentaciji, a najbolji igrač s kojim sam igrao to je Miroslav Kloze. Miroslav Kloze u Kaiserslautern, 3,5 godine smo igrali zajedno i sjajan igrač, sjajan čovjek i ne znam, rekorder njemačke reprezentacije u postignutim golovima na svjetskim prvenstvima i stvarno veliki, veliki igrač. Jeste li bili temperamentan igrač? Zadovoljni ste igračkom karijerom? Pa bio sam temperamentan, ko što sam temperamentan kao trener, prvenstveno ne volim gubit. I a sad sigurno da sam s iskustvom postao mirniji, iako još uvijek vi vidite mene da ja živim svaku utakmicu i stvarno pokušavam dati svoj maksimum u svakoj utakmici, takav sam bio kao igrač. Najbolje sam igrao kad sam imao veliko povjerenje od trenera i tada sam dao najviše od sebe, a isto tako sad kao trener kad osjetim da ljudi u klubu mi puno vjeruju, onda mene to tjera na još više rada i na još više odricanja, da još više sakupim energije tamo gdje i nema. Takva je sad situacija u Osijeku i zadovoljan sam sa tim. Uvijek su te usporedbe, jedno je biti igrač, drugo je biti trener. Vi ste sad i trener i sportski direktor. Možete to sve hendlati? Ide to pregovore s igračima, treniranje? Pa evo, 9 mjeseci sam u toj funkciji i mislim da je Osijek pokazao određeni pomak što se tiče rezultata, igre, svega nečega. Mislim da sam u tom poslu trenera odradio dobar posao, isto tako u ovom poslu sportskog direktora gdje smo mi doveli 14 ili 15 igrača i uglavnom su nam ti igrači dali dobre rezultate bez obzira što su skoro svi oni došli bez odštete, znači nisu nas ništa koštali. Jeftina kupovina. Pa da, teško je naći igrača koji je na tržištu slobodan, a da je kvalitetan i sad imaš neke mogućnosti financijske, moraš se uklopiti u budžet i mislim da smo mi tu, pa mislim rezultate to pokazuju da smo doveli loše igrače, ne bi ostvarili rezultate koje smo imali, ali osim toga i starosjedioci koji su bili u Osijeku su igrali na dobrom nivou, tako da mogu biti zadovoljan što smo ostvarili u ovoj sezoni i u funkciji trenera i sportskog direktora. Kako imate odnos s igračima? Jeste strog, prijateljske, kombinacija? Pa human, ja to nazivam humanim odnosom. Humanim odnosom na terenu bih rekao da sam jako zahtjevan. Prije svega zahtjevan veliki i najbolji mogući pristup. Što se tiče izvan terena, tu sam human i tu sam vrlo fleksibilan i sve dok oni ne izigraju moje povjerenje, imat će moju podršku. Gledao sam na internetu vašu motivacijsku prezentaciju na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Jeste li motivator, vi volite održavati takva predavanja? Smatrate li se motivator? Pa, apsolutno, apsolutno. Pa ja mislim da svaki čovjek koji može preneti neko znanje na nekog drugog, da to treba raditi. Mislim da tako generalno poboljšavamo ovu zajednicu i da svako predavanje koje napravim, ukoliko animiram jednu osobu i pokrenem da se mijenja i da ide prema bolje i smatram to dobrim dijelom, dobrim činom i mislim da svi tome trebamo težiti, a motivacija prvenstveno mislim da čovjek mora biti sam motiviran za rad, mora biti motiviran i da poboljšava druge, da im pokuša pomoć, da se poboljšaju. Ali kažem, najbolji primjer morate biti sami, morate biti sami motivirani da bi mogli motivirati druge. Naglašavate često da sami birate suradnike i da oni moraju biti, osim što su stručnjaci, pravi ljudi, u toj prezentaciji je to navedeno. Ništa bez kvalitetnih suradnika? Pa ništa bez kvalitetnih suradnika. Vidite, mi živimo u svijetu nogometa u kojem nemate vi vremena 3 mjeseca ili 6 mjeseci da bi ostvarili rezultat. Rezultat se traži odmah i sad. Ja kad dođem u novi klub nemam vremena
učiti moje suradnike kako ja radim, kako ja razmišljam, koja je moja nogometna filozofija i zašto nešto radim. Ovi ljudi koji su sad sa mnom, oni to već znaju, mi malte ne dogovaramo trening 3 minute, točno se zna što se radi i jedna onako smo skladna ekipa i kao što sam rekao, oni moraju biti vrhunski stručnjaci, ali moraju biti vrhunski ljudi, mi moramo imati dobru atmosferu, obiteljsku atmosferu unutar našeg trenerskog tima i kažem, s dobrim ljudima je to puno lakše. Na njih se nadovezuju igrači, isto tako navodite da osim što je kvalitetan igrač, on mora imati ljudski, mora biti i dobar čovjek, odnosno mora ponašanje biti na nivou ovoga. Mora biti karakteran. Mi uvijek u biranju igrača pogledamo neke highlights, neke videa njegovih utakmica, ali poslije toga najveći dio posla raspitati se o tom igraču kakav je on karakterno, kako on živi, kako se on ponaša, kakav mu je familijaran status, čime se bavi, šta ga zanima i onda možemo ići u to. Ukoliko i kvaliteta i karakter odgovaraju, onda idemo u tog igrača. Vezano za ciljeve, imate ono čirino ovoga da se uvijek ide na vrh, pa ono gdje se dođe, da li do vrha ili blizu, tako ste rekli za prošlu sezonu, ovoga, da se ide na naslov, pa onda što dođe? Treba, ja kažem, treba zamisliti nemoguće da bi se postigao najveći nivo mogućeg. Ja mislim da ciljeve koje sam ja postavio prošle godine pokazalo se da nisu nerealni. Naravno da nam je falilo malo na kraju kvalitete i svega nečega da bi ugrozili Dinamo, ali nismo mi mogli postaviti sebi cilj kad sam preuzimao ekipu na 8. mjestu, postaviti cilj kao četvrtom mjestu, to je bio onako neki alibi cilj, zbog toga ja imam uvijek najviše ciljeve i prema tom cilju prvo idem ja, pa onda svi za mnom. Je li velika cijena biti profesionalni trener, odnosno igrač? Znači puno je to putovanja, puno je odsustva, puno je stresa, ako ćemo, puno svega. A opet ne zarađuju svi velike novce u tom svijetu. Da, ja se dobro osjećam u koži nogometnog trenera. Istina je da sam puno razdvojen od obitelji, to mi najviše nedostaje. Još sad dok sam u Hrvatskoj 3 godine, pa dosta vremena provodimo zajedno, dok sam bio u Poljskoj trener, bilo mi je jako teško najviše zbog toga. Ali, kažem, bitna mi je obitelj, bitna mi je blizina moje obitelji. Evo sad u Osijeku stvarno puno vremena provodimo zajedno, jer mi obitelj živi u Austriji, u Klagenfurtu. Što se tiče stresa, pa s godinama valjda i taj stres i s iskustvom određenim drugačije podnosite taj stres i lakše se nosite sa stresom. Opet postajete sve iskusniji, mirniji, učite iz svojih grešaka, iz grešaka drugih, iz razno raznih situacija. Tako da treba naći neki balans, bi ja rekao, u životu, jer nije ni posao sve, nije nogomet sve, postoje familija, postoje prijatelji, postoje neki mali užici i treba u svemu uživati, a ne da te taj stres pojede i zbog toga ja mislim da ja to dosta dobro kontroliram. Kako komentirate činjenicu da mnogi nogometaši, ali i drugi profesionalni sportaši se pod navodnicima pogube nakon završetka karijere, odnosno odlaska u mirovinu? Znači, tada ne velim ono, ili se propio ili neki drugi poroci, znači ne snađu se najbolje. Bi li trebalo neko, ne znam, olimpijski odbor ili neko pripremati sportaše na taj period ili malena već možda? Najbolje vas pripremaju vaši roditelji. A dobro, nemaju to svi. Sa odgojom. Ja sam, na primjer, završio srednju školu, maturirao sam sa odličnim uspjehom, ali sam želio biti nogometaš i onda trener. Ali vjerujem da sam i nisam uspio kao trener da bi onako bio uspješan čovjek u bilo čemu. Mislim da morate imati svoju motivaciju za dalje. Nogometni, u stvari život se ne završava sa nogometnom karijerom. Poslije toga dolazi još, normalno da još jako puno života i morate se na neki način pripremiti na to. Naravno da svi nisu to sposobni, jer počnu prekasno razmišljati o tome. Mislim da je već u familiji, u obitelji se dobije neka baza koja onda može... Da, velim, ali nemaju to svi. Da li bi to trebalo neko malo širek aspekta se... Pa ne znam da li to je. To meni onako zvuči više kao neka humanitarna pomoć nekome koja nije uspio shvatiti na vrijeme da
život nije nogometna karijera do 33. godine, nego da poslije toga dolazi jedan novi život, drugačiji život gdje nema tokog velikog priliva novca i gdje se morate jednostavno dalje snalaziti, kvalitetno raditi da bi živjeli na dobrom nivou kao što ste živjeli dok ste igrač. Uz motivaciju, tu često naglašavate samo odgovornost i komunikaciju. Znači, radite jako puno na komunikaciji sa igračima, s javnošću. Komunikacija je jako bitna, da se ne shvate neke rečenice i riječi krivo. Pa shvate se svejedno. Ovisi ako... Svejedno se izvuče puno puta iz konteksta nešto rečeno ili čak mi se događa mi se da bude ovako neka emisija, pa čak i ovako snimljenu emisiju sa videom, ljudi prenesu drugačije. Znači, totalno izvornu riječ. Tako da, ali da, to se ne može spriječiti. To je jednostavno tako i to morate kao javna osoba prihvatiti. Ja pokušavam u svojoj komunikaciji stvarno sa svima sa puno respekta razgovarati bez obzira o kome se radi, da li se govori o protivniku nekom ili nije važno o kom se radi. Puno respekta, taj respekt isto očekujemo da prema sebi. Naravno, ko me ne respektira, onda ni ja njega ne respektiram, a to je tako jednostavno. Imam svoj ja i kažem, poštujem svakog ko mene poštuje. Samo odgovornost, pa mislim da generalno smo mi najodgovorniji za ono što nam se događa u životu i jednostavno tražiti krivce u nekom drugom, mislim da je potpuno pogrešno. Slažem se. Kada smo kod komunikacije, krajem prošle sezone imali ste ispad prema nogometnom klubu Rijeka nešto da rade za korporaciju misleći na Dinamo. Mnogi su vam to zamjerili. Tu ste ciljali na veliki broj posudbi iz Dinama po mnogim klubovima u Hrvatskoj. Jeste li požalili nakon te izjave i kako to nije smetalo, ste bili u Dinamo? Ovako, ja dok sam bio u Dinamo, nisam imao ni jednog igrača na posudbi, ne u Rijeci, nego ni u jednom klubu. Znači, ni u jednom hrvatskom klubu. U prvoj godini, u drugoj godini smo imali 4 igrača na posudbi i to u svakom klubu po jednom. Znači, to ne narušava regularnost natjecanja. Ako vi imate u jednom klubu 5 igrača na posudbi, a u drugom 4, a u trećem 4, a u četvrtom 3, a u petom još 3, onda to narušava regularnost natjecanja. I ja sam samo upozorio da to, da takvo natjecanje ne može biti regularno i usporedio sam to sa nekim europskim ligama gdje je to nemoguće. To je samo u Hrvatskoj moguće. Tako da ja se uopće ne žalim za ničim i mislim, argumentirano mogu o svemu pričati. Tako da nisam nigdje vidio nikakav odgovor ni od koga da me demantirao bilo čemu. Ja sam argumentirano govorio. E to sad što istina boli, to je već problem tih koje je zabojio. Da, rekli ste da ste bili dobrim prijateljskim odnosima čak s gospodinom Miškovićem. Bit ću konkretan. Znači, on je dobar s gospodinom Mamićem, to nam je sljedeće pitanje. Znači, bili ste u tim, reklo bi se, dobrim odnosima s gospodinom Miškovićem. Kako je došlo do suradnje? Ajde, idemo na sljedeće pitanje. Kako je došlo do suradnje vas i Dinamo? Je li vam zvao gospodin Mamić? Da. Gospodin Mamić je zvao me, 2 godine me zvao prije nego što sam došao. Tako da. Niste dugo razmišljali? Zvao me u 4 navrata. Uh-huh. 4 navrata nisam reagirao, ja sam bio pod ugovorom. Uh-huh. 3 navrata sam bio pod ugovorom i nisam želio prekršiti svoj ugovor. Kad sam bio slobodan trener, onda sam došao. Vrlo jednostavno. Napravili ste veliki rezultat s Dinamom. Nakon 49 godina proljeće u Europi, sljedeće godine zamalo je izostao prolazak iz skupina u Lige prvaka. Kako komentirate taj period? Pa lijep period mog života i mislim da sam, Dinamo je meni puno dao, ja sam dao isto puno Dinamu. Na obostrano zadovoljstvo je bila suradnja, dok je trajala pokušavao sam dati svoj maksimum za klub, uvijek pokušavam, za klub za koji radim pokušavam dati svoj maksimum, tako je bilo u Dinamo, smatrao sam to kao svoje, isto kao sad u Osijeku ili u Lehu u Poljskoj. Tako jednostavno sam takav, tako radim. I kažem, to je bio jedan lijep period sa sjajnim rezultatima, s puno stvorenih novih reprezentativaca, stvorenih velikih vrijednosti u Dinamu, tako da bilo mi je lijepo i sve do tog zadnjeg mjeseca koji nije baš bio slavan taj moj rastanak sa Dinamom. Pa da, kad ste već spomenuli rastanak, što vas je najviše povrijedilo? Dobili ste u principu nekorektno otkaz, kako je to bilo? Nisam ja dobio otkaz, ja sam sporazumno raskinuo ugovor sa Dinamom, nisam ja dobio otkaz.
sporazum, nijedanski moji suradnici su dobili otkaz i to je bio jedan od velikih razloga zašto ja nisam više razmišljao uopće ostanku Dinama. Dobro, u principu oni su vas natjerali da vi date, jer oni su znali da ćete vi dati otkaz nakon... Ne, ja nisam mogao dati otkaz jer sam imao ugovor po kojem kad bi dao otkaz bi morao ja platiti odštetu Dinamu. Da. Tako da nisam bio, mogli smo se samo sporazumno. Da. Raskinuti pa, to je njima bio cilj. To je njima bio cilj. Pa evo, vi ste odgovorili na svoje pitanje. Dobro. Zdravko Mamić se često hvali da je ulazio u slačionice velikih trenera, mislim, mnogih trenera, ne sad velikih, manjih. Kakva je bila suradnja s njim? Je li vam često dao sugestije? Je li ste bili često u kontaktu? Pa ja sam puno puta rekao da sam sa Zdravkom Mamićem imao sjajnu suradnju i evo to i danas govorim, stvarno 2 godine sjajnog odnosa, bez ikakvih nametanja, bilo ičega, s puno poštovanja, puno respekta. Njega smatrate ga meni, pozitivnim likom u hrvatskog nogometa? Pa sigurno da je puno stvari napravio dobrih za hrvatski nogomet. Samo dobrih? Pa dobrih, a za loše će odgovarati. Za loše će odgovarati, ali stvorio je jedan Dinamo koji je organizacijski najmoćniji klub, pa rekao bi ne samo u Hrvatskoj, nego na ovim prostorima, na cijelom Balkanu i možda i šire. Nije to slučajno, sigurno da to nije slučajno i nećete od mene o njemu čuti ni jednu lošu riječ, jer ja sam imao dobru suradnju sa njim. To što je ovaj rastanak bio takav kakav je i što su neke riječi njegove poslije rastanka bile onako sa strelicama uperene prema meni, ja to ne želim komentirati, ali nemam razlog da govorim ništa loše, ali ta suradnja stvarno ako pričamo te 2 godine, ja ne pričam ni prije ni poslije, te 2 godine ne, ja sam pitao općenito dojam njegov na hrvatski nogomet. Pa niko njemu ne spori, čak i najveći oponenti mu ne spore da je dobar menadžer i da je Dinamo podigao na visoku razinu. No, događale su se prije vašeg, naravno, dolaska, vi ste to pratili sigurno, da je on držao suce, pa idemo konkretno, gospodin Širić je na kraju krajeva i osuđen zbog toga. Znači, to su neke stvari koje nisu baš regularne na kraju krajeva. Pa dobro, mislim, kažem, nisam ni bio tu. Pa niste bili tu, ali događale su se stvari. Da, pa dobro. Ne bi se htjeli miješati. Pa šta ću, mislim, ja o tome pričati, mislim, šta je bilo. Sve se zna. Nemam ja dokaze nikakve da ja vama sad pričam da je on nešto radio, nije. Ja mogu pričati o mom periodu u Dinamu. Kad sam došao u Dinamo i kad sam otišao iz Dinama, ja o tome mogu pričati. Šta je bilo, sad isto ne pričam, ne želim uopće pričati. A kažem, šta je bilo prije 10, 5, 4 godine, ne bih to komentirao, stvarno ne bih to komentirao. To je ono, zavlačenje nosa tamo gdje ne pripadaš. Mnogima je sad Zdravko Mamić reformator hrvatskog sudstva s ovim izvlačenjem afera osječkih sudaca i to. Samo ako želite komentirati, je li vam u tom postupku on pozitivan ili negativan? Znači, u tom da je davao mito? Ma ne bih ja to komentirao. Pa mislim, već davanje mita je kazneno djelo, tako da on time je napravio već i sebi problem nego i drugima i sebi, tako kako će se izvući iz toga, to je njegova stvar. Ja se stvarno ne bi petljao u te stvari jer nemam saznanja o tome, samo ono što je iz novina, tako da to su njegovi problemi i nek se on bavi sa njima. U Osijeku se gradi velika nogometna priča, radi se moderan, najmoderniji hrvatski stadion, investira se u trenere, igrače, infrastrukturu i sve. Neki kažu da je to, mislim, neki kažu, to je u principu je mađarski kapital, neki kažu da je to Orbanov novac i tako. Smetali vam ti govore ili vi radite samo svoj dio? Vidite, ja mislim, ja radim svoj posao, mene doveo NK Osijek, radim za NK Osijek. To je isto tako bilo u Rijeci, bio to nečiji kapital kad je došao novi vlasnik u Rijeku i kad je došao u Šibenik, isto sad nečiji kapital, sad to ne bih komentirao, radim svoj posao najbolje što znam i imam stvarno dobar odnos sa najvećim sponzorom, s ljudima koji rade u klubu i zadovoljan sam suradnjom sa njima, a vjerujem i oni sa mnom. Znači, u principu raste nogometni standard, možemo tako reći, u Osijeku i u Slavoniji, čim jača nogometni klub Osijek. S druge strane, taj dio Hrvatske i nije nešto ekonomski jak. Znači, nažalost, mnogo mladih je otišlo prvenstveno u Irsku i to.
Je li to malo nesrazmjer, kako komentirate taj dio, znači društveni dio Slavonije i Osijeka, da nisu baš ekonomske stvari najbolje da se blago izrazi? Dobro, to je rezultat vjerojatno politike, ne zadnje tri godine, nego zadnjih 30 godina. Slavonija je uvijek bila onako malo kao slijepo crijevo Hrvatske i nije se o njoj previše vodilo brige i onda je normalan slijed događaja da mladi ljudi vide perspektivu negdje dalje. Mi smo sretni da evo preko nogometa možemo ljude razveseliti, da ih možemo animirati. Osijek je lijep grad, u Osijeku ima jako puno ljudi koji su ostali u njemu, koji dobro isto žive, kvalitetno žive, tako da puno ljudi priča o tim koji su otišli i ne treba nikome ništa zamjeriti, su ošli u tražiti neko svoje bolje sutra, ali ima jako puno ljudi koji lijepo žive u Osijeku i dobro se osjećaju u Osijeku i kažem, mi sa svojim poslom pokušavamo motivirati ljude da ostanu u Osijeku i da im bude lijepo u Osijeku. Na tom predavanju na Ekonomskom fakultetu prilično ste kritički govorili prema političarima. Što mislite općenito, znači nikom konkretno, ali u hrvatskoj politici, o dnevnim aferama, o milijunskim aferama koje najčešće ostanu bez pravosudnog epiloga i ljudima već to ide? Da. Ljudi su postali indiferentni već, tako da šta ja tu mogu reći, ja pozivam na tu samoodgovornost i imao sam na tom predavanju prisustvo novog osječkog mladog gradonačelnika Radića, kojem sam isto uputio par riječi kao neko stariji i možda malo iskusniji od njega, ne u politici, a s politikom nemam nikakve veze, neću imati nikakve veze, ali kao neko koji je živio u nekoliko evropskih zemalja i zna neke druge standarde i vjerujem da će on sa svojom energijom i snagom uspjeti pokrenuti Osijek i on to pokazuje u svojim prvim nastupima ističući vjeru u budućnosti, razmišljajući o budućnosti, a ne pričajući o prošlosti. Kamo sreće da svi političari u Hrvatskoj nastave sa tom retorikom i da svi se okrenemo prema budućnosti i da pokušamo mladima nešto ponuditi, a ne mržnju i neke situacije i događaje iz prošlosti. Imate li želju trenirati neki od nekih kvalitetnih klubova Lige Petice u budućem razdobu? Meni je cilj doći do Lige Petice jednoga dana, ali sad neki klub, da sam navijač nekog kluba, nisam stvarno... Nema poseban klub? Pa nema. Koja liga? Stvarno nema. Koja liga? Ne znam, pa može biti italijanska, može biti španjolska, može biti engleska, njemačka, francuska, bilo koja liga, ali ne žurim i ne jurim. Ja sam imao ponude iz tih liga koje meni nisu bile zbog jednog ili drugog razloga, nisu bile dovoljno atraktivne. Kad stavim sve na vagu, a kad govorim o tome šta stavim na vagu, to je moja obitelj i ovlasti i financije i moji pomoćnici i atmosfera u klubu. Tako da, trenutno sam u jednom klubu koji mi je to sve dao i jako sam zahvalan zbog toga i pokušavam svojim radom dati svoje maksimum. Da li će doći jednog dana ponuda iz nekog europskog kluba u kojem ću se isto tako moći osjećati ili približno tako, vidjet ćemo, vrijeme će pokazati. Znači prvo naslov s Osijekom, onda dalje. Da, drago bi mi bilo jako, to nam je želja svih i veliki cilj da osvojimo... Je li to istovremeno i opterećenje? Sad ste bili blizu, sad sljedeća sezona bi, mnogi očekuju da je to logičan nastavak, ali nogomet ima dosta kvalitetnih klubova, Dinamo, Rijeka, Hajduk. Dinamo je svemu jači od nas i to bi bilo... To bi bilo čudo kao... Je li vam to pritisak sad? Ne. To mi je izazov. To mi je izazov i svima nam je izazov poboljšati prvo samoga sebe, poboljšati neke brojeve koje smo ostvarili u prošloj godini. Da li će nam to biti dovoljno da budemo bolji od drugih klubova, će pokazati vrijeme, ali kao što ste rekli, imamo velike protivnike u Dinamu, Rijeci i Hajduku. I kažem, potučemo se sa svima pa ćemo vidjeti gdje ćemo završiti na kraju. Hvala lijepa i sretno u novom prvenstvu. Hvala.